Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka održala je danas sjednicu predsjedništva stranke na kojoj je usvojen plan aktivnosti za 2014. godinu. Na sjednici su usvojene i strategije daljeg djelovanja stranke u ekonomskom, socijalnom i kulturološkom smislu. Bošnjačka demokratska zajednica će u predstojećem periodu pristupiti rekonstruisanju svih gradskih odbora te zaokružiti strukturu svih mjesnih odbora i drugih organa stranke. Razmatrane su opcije o učešću na prijevremenim parlamentarnim izborima ukoliko budu raspisani. Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka kao partija potencijala i uspješnije budućnosti Sandžaka spremna je da na budućim izborima pokaže snagu i ostvari rezultat koji će građanima Sandžaka i Srbije donijeti svjetliju budućnost.